Neka im svima vječna slava i hvala. Da vi niste bili na pobjedničkoj strani, mi danas ne bi imali zašto da se borimo. Gdje smo danas? Poslije 3 godine. Mi smo prepoznati na javnoj sceni. Zamislite, u Slobodnoj Dalmaciji iziđe 700 imena koji su dali svoje živote u Drugom svjetskom ratu. To je bio bum u Splitu. Prije godinu dana bilo je nezamislivo da će vam se vrata otvoriti u općini, u županiji. Danas se nama vrata otvaraju. I danas prihvaćaju naše prijedloge i shvaćaju da smo mi na političkoj sceni postigli onaj cilj koji smo planirali. Udruga hrvatskih branitelja, Vedra, sama Vedra nešto vedro čekamo, je li tako? Mi sa sjedištem u Splitu ne djelujemo samo lokalno, regionalno, nego djelujemo na razini države pa i šire. Kad kažem šire, ovo ste čuli, Mauthausen, čuli ste Sutjeska i tako dalje i tako dalje. Ministru i predsjedniku vlade da smo mi na pravome putu i da zajedno sa njima se borimo za tekovine antifašizma. Posebno mi je čast pozdraviti generale Hrvatske vojske i naše članove Veseljka Gabričevića i Luku Čanka. I druga ocjena koju je dao drug Tito u Splitu 26. srpnja 1946. Citiram: osjećam se neizmjerno sretan što mogu ovdje u gradu Splitu da vam izručim pozdrave naroda Dalmacije, da izručim pozdrave herojskom Splitu, gradu koji je svojom veličanstvenom borbom dao neprocjenjivi prilog za pobjedu naše stvari. Grad Split bio je okupiran, ali nije bio pokoren. To nas je napajalo ponosom i na naš Split i našu Dalmaciju. Eto, drugarice i drugovi, to je bio antifašistički Split, to je bio Split u kojemu je što boraca, što aktivista pokreta otpora, što izravnih i neizravnih žrtava fašizma bilo više od 99% antifašista. Izuzetna mi je čast da vas u ime udruge antifašista i antifašističkih boraca grada Splita i udruge veterana Domovinskog rata i antifašista mogu pozdraviti i zahvaliti vam se što ste svojim dolaskom uveličali ovu našu jubilarnu 70. obljetnicu oslobođenja Splita.